Dragi prijatelji, supruzi španjolskog premijera Pedra Sancheza Begón y Gómez sud u Madridu oduzeo je putovnicu i zabranio je napuštanje Španjolske zbog sumnji u korupciju. Dok svjetski mediji bruje o slučaju korupcije u obitelji španjolskog premijera, u Hrvatskoj se ovaj slučaj doslovno skriva. Tako je samo jedan medij u Hrvatskoj objavio ovu vijest i to na način da ju je objavio i brzo maknuo sa svoje stranice. Zašto hrvatska javnost ne smije znati da pravosuđe u Španjolskoj oduzima putovnicu supruzi španjolskog premijera? Pa razlog je u potpunosti jasan. Hrvatska javnost ne smije znati da u uređenim državama zakoni vrijede za sve jednako. I kada su dokazi jasni, pravosuđe mora djelovati, pa makar da je riječ i o premijerovoj obitelji. U Hrvatskoj, kao što znamo, zakoni vrijede za običan svijet, a za moćnike zakoni ne postoje. Jer kada bi pravosuđe djelovalo kao u Španjolskoj, onda bi Milanović, Plenković, Hajdaš Dončić, Jandroković ili Šeks već odavno bili procesuirani i ne bi svojom politikom nanosili permanentnu štetu hrvatskim građanima. Hrvatski građani, naime, voljom političara, medija i pravosuđa trebaju živjeti u uvjerenju da je kršenje zakona normalno. Da je normalno da se kradu novci poreznih obveznika, da je normalno da državna tijela rade protivno zakonima ili da se zakoni na pojedincima otvoreno ne primjenjuju. Mi trebamo živjeti u uvjerenju da Hrvatski olimpijski odbor ne postoji zbog nadarenih sportaša. Ne, Olimpijski odbor postoji kako bi se preko njega kralo. Mi trebamo živjeti u uvjerenju da Hrvatska narodna banka ne postoji zbog hrvatskih građana. HNB postoji kako bi dopuštao bankama da se, kršeći zakone, gramzljivo bogate, a pritome pljačkaju hrvatske građane. Mi trebamo živjeti u uvjerenju da Vrhovni sud ne postoji da osigurava provedbu zakona i kažnjava kršenje zakona. Ne, Vrhovni sud postoji da štiti lopovluk i zlostavlja hrvatske građane, kao što je to u najnovijem slučaju Franak. Mi trebamo živjeti u uvjerenju da Državni inspektorat ne postoji da osigurava provedbu zakona i štiti prava zaposlenika, ali i prava ugostitelja. Ne, Državni inspektorat postoji da štiti sumnjive ugostitelje koji doslovno izrabljuju svoje zaposlenike. Znači, kada se razotkrije primitivni i brutalni lopovluk u skijaškom savezu i kada doznamo da se ukrade pola prihoda, naime od 60 milijuna eura ukradeno je 30, a Zlatko Mateša, koji je predsjedao Olimpijskim odborom i koji je uplaćivao novce skijaškom savezu, nije ništa primijetio, onda je jasno da je riječ o obmanjivanju koje čine Mateša i cijeli Olimpijski odbor. I onda tog Matešu, koji je dopustio da se novci koji su namijenjeni našim sportašima bezobzirno kradu, tog Matešu Plenkovićeva vlada imenuje u nadzorni odbor državnog zračnog prijevoznika Croatia Airlines. Plenkovićeva vlada nam poručuje da je krasti ili prikrivati krađu našeg novca normalno, a oporba i mediji svojom njonjastom i jalovom reakcijom poručuju građanima da se eto ništa ne može, što je čista laž, a što dokazuje španjolski primjer. Mateša biva nagrađen zbog zaštite korupcije, a osoba koja je raskrinkavala korupciju u Olimpijskom odboru, Viktor Šimunić, dobiva policijski pretres u 6 ujutro. Ovo je jamačno poruka vladajućeg sustava svima nama, da su represivna tijela, dakle policija, DORH i ostali, u potpunosti stali na stranu bezakonja i lopovluka. Znači imamo suprotnu situaciju od one u Španjolskoj. A slučaj Mateša nije iznimka, on je postao pravilo Plenkovićevsko-Milanovićevske korumpirane strukture. Sjetimo se Davida Sopte, direktora Jadrolinije, za čijeg su mandata poginula 3 pomorca. Dokazano je da su pomorci poginuli zbog neodržavanja trajekata, ili bolje rečeno zbog neviđene korupcije koju je provodio David Sopta. Tog korumpiranog Soptu, unatoč smrti 3 pomoraca, Plenković uopće nije namjeravao smijeniti. A kada su dokazi protiv Sopte postali nepodnošljivi, Plenković ga je smijenio, ali ga je nakon nekoliko mjeseci imenovao u upravu druge državne tvrtke, ACI Marine. Može li ovo itko opravdati? Je li ovo moguće u Španjolskoj ili u Rumunjskoj? Naravno da nije. Neki dan je pak Sabor imenovao Antu Žigmana za guvernera Hrvatske narodne banke. Taj Žigman je muž Plenkovićeve ministrice Nataše Žigman, ali i bliski pouzdanik direktorice Podravke Martine Dalić. Martina Dalić je skupa s Plenkovićem 2017. godine Žigmana postavila za ravnatelja HANFA-e. Ta državna agencija je zadužena za nadzor osiguravajućih društava, za nadzor mirovinskih fondova i leasing kuća. I sada pazite, kada se već znalo da će postati ravnatelj HANFA-e, Žigman je kupio stan u zagrebačkoj elitnoj četvrti Šalati i to za tada upola manju cijenu od tržišne.
Žigman je stan po neobjašnjivo niskoj cijeni kupio od Croatia osiguranja, znači od tvrtke koju će trebati nadzirati. A drskost vladajućih struktura jesu i izjave Žigmana da je stan slučajno pronašao putem oglasa. Dakle, osim što nas kradu, uz to nas i drsko lažu. Znači, dokazani muljator Ante Žigman trebao bi sada hrvatske građane štititi od moćnih banaka ili od nasilnih lihvarskih agencija, što on dakako neće činiti. Ante Žigman je dokazano štitio korupciju mirovinskih fondova, a Croatia osiguranje ga je podmitilo. Potpuno je jasno da je on osoba korumpiranih struktura i iz tog razloga jest postavljen za guvernera Hrvatske narodne banke. A kao što Žigman radi za korumpirane strukture, to isto radi i Vrhovni sud. Dokaz da Vrhovni sud radi protivno zakonima i puni džepove bankama jest i odluka u takozvanom slučaju Franak. Sama činjenica da je Vrhovni sud godinama odugovlačio donijeti odluku u slučaju Franak dokazuje da štiti banke i to protuzakonito. Uopće činjenica da HNB nije djelovao kako bi spriječio tragične posljedice za potrošače jest neviđeni skandal. Banke u nijednoj drugoj članici Europske unije ne mogu raditi ovo što čine ovdje u Hrvatskoj, a to poslovno nasilje im omogućavaju HNB i sudovi. Odluka Vrhovnog suda pak da banke ne trebaju vratiti neopravdano naplaćene iznose, ali moraju vratiti zatezne kamate za te iznose, dokazuje da je Vrhovni sud obična i primitivna tržnica i nikakvo pravosudno tijelo. Logika Vrhovnog suda je sljedeća: ukradeno ne treba vratiti, ali kamate na ukradeno treba vratiti. Ova apsurdna odluka svjedoči da je usuglašena s vladajućim strukturama i naravno s bankama. I zato ova odluka nema nikakve veze sa zakonima i činjenicama. Pozadina ove odluke je sljedeća: kako se ljude ne bi potpuno rasrdilo, donesena je odluka da oštećenici u slučaju Franak dobiju sitne novce. Na taj način će se ljudima otupiti oštrica, a banke će zadržati nepripadajuću ogromnu dobit. Identično stanje kao u navedenom slučaju Franak imamo i po pitanju izrabljivanja hrvatskih zaposlenika. Tako mi se ovih dana javljaju studenti koji su se sezonski zaposlili na moru, te mi opisuju uvjete rada koji su ne skandalozni, već kriminalni. Jedna studentica mi šalje slike smještaja za zaposlenike jednog restorana na našem velikom otoku. Ukratko, smještaj se može opisati kao stanovanje za roblje. Zidovi su neožbukani, na 20 kvadrata smješteno je 7 osoba, a tuš nema ručku, već se treba tuširati iz cijevi. Rade između 14 i 16 sati dnevno i naravno nitko od državnih inspekcija u takav skandalozni objekt ne dolazi u kontrolu. Državni inspektorat se ne bavi onim poduzetnicima koji izrabljuju svoje zaposlenike i koji krše sve važeće standarde. Ne. Državni inspektorat maltretira one ugostitelje koji nisu uvezani u sustav korupcije i koji rade svoj posao po zakonu. Pošteni ugostitelji su izloženi teroru inspektorata i administrativnih zavrzlama. Ugostitelj u Hrvatskoj mora ishoditi na desetke potvrda i suglasnosti, mora davati uzorke vode i hrane, mora plaćati besmislene tečajeve itd. Jednostavno, hrvatski sustav je postavljen da zlostavlja običnog čovjeka i pogoduje uskoj skupini prijestupnika. Ovo stanje nije ni normalno, ni zakonito i ono svjedoči da se hrvatske građane sustavno zlostavlja. Nema ni jednog razloga da Španjolac ima pravo na primjenu zakona, a da Hrvat to pravo nema. Za ovo neprirodno, protupravno i nadasve štetno stanje u Hrvatskoj odgovornost snose i političari i mediji kao i pravosuđe. Za imenovanje Zlatka Mateše u nadzorni odbor Croatia Airlinesa glasovao je i Ivan Anušić i Tomo Medved. Znači, cijela vlada je glasovala za lopovluk, a protiv interesa zakonitosti, a samim time i protiv interesa hrvatskih građana. Svi oni pak koji donose odluke u hrvatskim medijima zasigurno će, i to vrlo skoro, morati objasniti zašto i po čijem nalogu skrivaju istinu od hrvatske javnosti. Takozvana oporba u Hrvatskoj jest posebna priča i to nažalost sramotna priča. Jer oporbeno djelovanje jest stvaranja lažnog dojma da se tobože nešto čini protiv nepravde, a u stvarnosti oni zadovoljavaju samo formu i osiguravaju da se ništa ne promijeni. Sljedeći primjer koji ću navesti pokazuje koji je ispravan način ponašanja političara u pojedinim situacijama. Prije nekoliko godina je predsjednik Južne Koreje proglasio izvanredno stanje, raspustio je parlament i namjeravao je vladati protuustavno putem korejske vojske.
Na ovu vijest okupili su se zastupnici južnokorejskog parlamenta i zabarikadirali su se u parlamentu. O ovoj drami izvještavali su svi svjetski mediji, a sama vojska je uvidjela da je otpor bezumnoj predsjednikovoj odluci prevelika, te se suprotstavila predsjedniku koji je uhićen i u međuvremenu osuđen na doživotni zatvor. I južnokorejski i španjolski slučaj jesu primjeri funkcionalnog sustava koji se drži zakona i interesa svojega naroda. Naša oporba se ponaša na način kao kada zračnom puškom pucate na tenk. Znači, tobože nešto činite, a u biti uopće ne pružate otpor. Najbolji primjer je Most, za koje uvijek naglašavam da sam uvjerena da nisu u korupciji, ali i da svojim ponašanjem osiguravaju opstanak ovog štetnog, korumpiranog stanja u Hrvatskoj. Most dakle priča o korupciji, ali ne konkretno, već općenito. Oni primjerice podnesu kaznenu prijavu protiv Vujnovca, a onda poslije par mjeseci idu u koaliciju s tim istim Vujnovcem i to njegovom strankom, takozvanom Dominom strankom, Marija Radića. Za Most i ostalu oporbu dovoljno je održati konferenciju za medije i zaboraviti na pojedinu aferu. Neki dan Nikola Grmoja govori da će on promijeniti stanje u Hrvatskoj putem izbora. Grmoji tako ne smeta da jedino u Hrvatskoj birač ne potvrđuje da je primio glasački listić, da su glasačke kutije u Hrvatskoj neprozirne i nenumerirane, da tvrtka APIS zbraja glasove bez ičijeg nadzora ili da glasačke listiće tiska tvrtka nećaka Vladimira Šeksa. Dakle, Grmoja poručuje da je izborni proces u Hrvatskoj normalan, što nije istina. Ali Grmoja prešućuje i da u Državnom izbornom povjerenstvu sjedi članica Mosta, Ivana Ljulj, koja daje legitimitet izbornoj krađi koja se vrši u Hrvatskoj. Stoga valja jasno kazati da svi oni koji se prave da ne vide nepravdu i nered u Hrvatskoj doprinose toj nepravdi. Svaka odgovorna, demokratski misleća osoba dužna je suprotstaviti se ovom bezakonju koje provode i Plenković i Milanović. Dakle, u Hrvatskoj je stanje nenormalno i u ničemu nije prirodno. Zbog tog stanja ubijen je Luka Milovac u Drnišu. Zbog tog stanja imamo najveću smrtnost od karcinoma u cijeloj Europskoj uniji. Zbog tog stanja imamo stalni pad industrijske proizvodnje. Zbog tog stanja imamo afričke plaće i nadprosječno visoke cijene. Po europskim demokratskim standardima i Plenkovića, i Milanovića, i Hajdaš-Dončića, i Tomaševića valja društveno izolirati, jer svako ignoriranje onih posljedica koje svojim djelovanjem čine ti i takvi političari jest sudjelovanje u toj nepravdi. I predstavnici Katoličke crkve u Hrvatskoj moraju biti svjesni da od župana do ministra, od predsjednika do premijera imaju posla s ljudima koji jesu herodi današnjeg vremena i koji zbog svoje osobne koristi nanose štetu cijelome hrvatskom narodu. Mi u odlučnosti i pravednosti nikada nećemo prihvatiti da smo mi Hrvati, kao jedan od najstarijih europskih naroda, drugorazredni narod u Europskoj uniji. Zato podržite našu politiku, jedinu ispravnu politiku koja može dovesti do zaokreta u hrvatskome razvoju. I da parafraziram Tina Ujevića, da tu Hrvatsku, sputanu boginju i zlostavljanu robinju, izvedemo na put uspjeha i blagostanja, na ponos svakog hrvatskog čovjeka. Jer samo uređena Hrvatska može biti i uspješna Hrvatska.